Kao primjer oduzimanja uzmimo 15 minus 5. 15 minus 5 jednako je 10. Kako nazivamo brojeve u oduzimanju? Prvi je umanjenik, drugi je umanjitelj i rezultat oduzimanja je razlika. Ajde, idemo riješiti sada nekoliko zadataka oduzimanja. 18 minus 8 jednako 10. 15 minus 3 jednako je 12. 17 minus 4 jednako je 13. 20 minus 5 jednako je 15. 19 minus 6 jednako je 13. 18 minus 7 jednako 11. Kao što smo već i prije rekli, zbrajanje i oduzimanje su u uskoj vezi, pa tako zbrajanje uvijek možemo provjeriti oduzimanjem. Ako nismo sigurni koliko nam je li nam točan rezultat, je li nam ispao točan rezultat, možemo ga uvijek provjeriti oduzimanjem. 12 plus 3 jednako 15, jer je 15 minus 3 jednako 12. A isto tako i obrnuto. Ako smo izračunali neki zadatak oduzimanjem, recimo 18 minus 7 jednako 11, možemo ga provjeriti zbrajanjem. Jer je 11 plus 7 jednako 18.